Isus pita, odkad se to dječako događa, kaže od djetinjstva, i u velika vjera čudesa čini. I to imamo iskustvo. Ja sam Dragutin Goričanec, svećenik Zagrebačke nadbiskupije u župi uzvišenja Svetog križa u Završju. A imam i obavezu povjerenik za pastoral osoba s posebnim potrebama. Ovdje sam primijetio da imamo mogućnost, s obzirom na sve te mjere koje jesu, učiniti nešto da ipak veći broj bude prisutan na misi, a da ne kršimo nikakve mjere. I zato, budući da smo već mi imali iskustvo da smo u našim autobusima slavili svetu misu, kada nismo mogli s kolicima u neku klasičnu crkvu, onda mi je isto sasvim normalno i po molitvi palo na pamet da možemo ovdje te buseve parkirati i da u svaki bus može određeni broj stati koliko smije vjernika, a mogu se izgrijati, imaju dakle i slušni dio, dakle, a i vizualni riješeni, tako da mogu vidjeti vjernici i evo na taj način mogu biti opskrbljeni duhovno. To smatram da je jako važno da se potrudimo, budući da su vremena kakva jesu, i uvjeren sam, ako neki ljudi ne bi imali duhovnu skrb, završili bi na psihijatriji. Peti autobusa je ovdje na raspolaganju i šesti je još u pripremi, ukoliko bi trebalo. Župljani dolaze kako je nastala korona, svakako u manjem broju, ali kad su čuli da je ova mogućnost, onda se broj povećava. Tako da danas ćemo vidjeti, prošle nedjelje smo trebali jedan autobus koristiti, danas će vjerojatno trebati i drugi. Dakle. A kasnije ćemo vidjeti da nije ova mjera donešena koja je za Badnjak i Božić, onda bi sigurno dakle bili svi puni i još vani koliko smije biti. Međutim, kako imamo gore župnu crkvu jako veliko, onda će se moći po novim tim mjerama za Badnjak i Božić koje su određene tamo slaviti sveta misa. Ministranska haljica, a nije bitno ako nema ministranska, nisam možda donijela od ozgore. Odi samo Ivane, što ima veze, ne moraš biti kao ministranska. I vam što se tiče čitati, vi morate obuditi. Gospodine, izvijek posvješ naš svjetlo njima, počivane u miru Božine, amen. Pravo. Ona prihvaća. I time postaje majka spasiteljeva. Marija je dao tu molitvu, nego da si malo posvjestin što se dogodilo. I tako da kad sami molimo tu molitvu Anđe Gospodje, možemo još da ne bi naše srce bilo zatvoreno za to. Evo danas posebno smo... Jeva Kristovo. Amen. Kristovo. Amen.